B kao bulimija. Bulimija je poremećaj hranjenja koji ima psihološke uzroke, no može imati strašne tjelesne posljedice. Riječ je o dugotrajnom, čak višegodišnjem prvo prejedanju, a zatim namjernom izbacivanju hrane. Evo kako to izgleda. Osoba se najprije obilno, pohlepno i brzo prejeda i to visokokalorične hrane. Nakon toga se diskretno udalji od stola i društva te pođe u toalet gdje povrati cijeli obrok. Često uzima i lijekove, na primjer, za mršavljenje ili za poticanje probave. Ponekad odmah nakon obroka naporno tjelesno vježba kako bi što prije potrošila unesene kalorije. Bulimija dugo ostane neotkrivena, čak i u krugu obitelji ili bliskih prijatelja. Vi možete mjesecima ili godinama živjeti uz osobu na kojoj nećete opaziti nikakve veće znakove poremećaja zdravlja. To može biti vaša bliska suradnica na poslu, kolegica u srednjoj školi ili na fakultetu, a najgore je kada je to vaše dijete. Koliko se često javlja? Procjenjuje se da zahvaća između 1 i 3% djevojaka i mladih žena, ali je taj broj i veći jer se radi o bolesti koja se skriva. Javlja se i među mladim muškarcima, njih ima oko 10% među oboljelima. Dob u kojoj se znakovi prvi put pojavljuju između 12. i 20. godine. Koji su uzroci? Radi se o bolesti za koju polovicu odgovornosti snose geni, oni dovode do ranjivosti, a hoće li doći do pojave bolesti ovisi o okolini. Današnji mediji i okolina stavljaju pritisak na mladu osobu da mora biti vitka, jer će samo takva biti uspješna i sviđati se s ljudima oko sebe. Pa mnoge mlade žene osjećaju stalni strah od debljine, a gotovo da nema žene koja barem jednom u životu nije bila na nekoj dijeti. Danas svjedočimo da su na dijeti već i djevojčice od 11 godina. Osoba oboljela od bulimije često osjeća da roditeljima nije dovoljno stalo do nje ili da je ne vole dovoljno, te da ne može zadovoljiti njihova očekivanja. Riječ je o osobi koja je jako organizirana, ima visoke ciljeve, teži savršenstvu, a izuzetno je osjetljiva na kritiku i komentare o svom izgledu, bilo da su oni izrečeni u lice ili preko društvenih mreža. Zato budimo svjesni da netaktična primjedba poput "pogledaj se koliko si debela" može biti izrazito opasna. Bolest potiču i životni stresovi kao što su ljubavni ili poslovni neuspjeh ili neupisivanje željenog fakulteta, a oko polovice oboljelih je bila fizički ili spolno zlostavljana. Bulimija se može javiti sama ili naizmjence s anoreksijom. Za razliku od anoreksičnih osoba koje se izgladnjuju i izrazito su mršave, bulimične osobe su najčešće normalne, ponekad čak i krupnije tjelesne građe. Dok su anoreksične osobe sklone potiskivanju svojih nagona, pa i onih spolnih, oboljele od bulimije obično jako sebi udovoljavaju, nagle su, upadaju u nevolje s drogom, kradu po trgovinama ili nekontrolirano kupuju. One posve pogrešno doživljavaju sebe i svoje tijelo, stalno razmišljaju o tome da su predebele iako imaju urednu težinu. Nesigurne su u sebe te često mijenjaju partnere. U nove odnose ulaze vrlo brzo i intenzivno te imaju izražen strah od napuštanja. Kakve to posljedice ostavlja? Ostavlja traga na probavnom sustavu, a manja kalija u krvi otežava rad srca. Tu su još teške nesanice, upele zglobova i neplodnost. A dođe li do pojave krvi u povraćanom sadržaju, jer zbog napora pucaju krvne žile, takvo stanje ugrožava život te moramo potražiti pomoć liječnika. Još jednu opasnost predstavlja samoubilačka depresija. Oni imaju 7 puta veću vjerojatnost da umru od suicida. Kada primjećujemo da nešto nije u redu? Ako se osoba prejeda, odlazi u toalet odmah nakon obroka, previše misli na svoju inače normalnu tjelesnu težinu, ako ima oštećenu caklinu prednjih zuba ili se žali na bolove u jednjaku, ako su joj popucale kapilare na bjeločnicama ili su joj natečene žlijezde slinovnice koje se nalaze tu na licu ispred uški, ili ako ima ožiljke na zglobovima prstiju zbog izazivanja povraćanja. Kad obitelji i prijatelji primijete da nešto nije u redu, njihovi zahtjevi da prestanu s takvim ponašanjem su beskorisni ili imaju upravo suprotan učinak. Osobe ne mogu voljno kontrolirati bolest bez stručne pomoći. U Hrvatskoj danas postoje kvalitetni timovi stručnjaka kao što su psihijatri, pedijatri, internisti, psiholozi i socijalni radnici koji imaju iskustvo s poremećajima hranjenja te je posljednjih godina liječenje sve uspješnije. Uglavnom se provodi preko dnevne bolnice, dugotrajno je i zahtijeva intenzivnu suradnju. Uključuje psihoterapiju i samog bolesnika i cijele obitelji, edukaciju o prehrani, a često i antidepresivne lijekove. Dijagnoza se u sve ostale simptome postavlja ako postoje najmanje 2 bulimične epizode tjedno u trajanju od 3 mjeseca. Kako spriječiti pojavu bolesti? Od rane dobi, zdrave prehrambene navike, ispravna slika o sebi, pozitivni odnosi u obitelji i otvorena nenasilna komunikacija. I roditelji, ne zaboravite, djeca ne slušaju samo ono što govorimo, već i ono što radimo. A vi, majke, ne zaboravite da osobnim primjerom pokazujete svojim kćerima kako doživljavate vlastito tijelo.
I na kraju, ako ste primijetili ove simptome kod sebe, priznajte sebi i drugima. Obitelji i prijatelji, ako ste uočili nešto od navedenog, započnite otvoreni razgovor bez kritika i s puno strpljivosti. Put do konačnog oporavka nije jednostavan, no svakako uključuje stručnu pomoć, promjenu načina ishrane i puno rada na samome sebi.